Dobar dan svima. Najavila sam vam bila neki dan da će doći video u kojem ću govoriti više o obsesivnim, znači opsjednutim ponašanjima koja vrlo često povezujemo s autizmom. Gotovo da i nema dijete koje nema neko ponašanje koje sliči hobiju. Ono što je, ja sam prvo imala 1000 hobija kroz život, imam i dan danas i mislim da će me to uvijek pratiti. Sad, imaju li djeca iz spektra autizma hobije, zovemo li mi njih hobijima ili ih zovemo i gledamo na njih kao opsjednuta ponašanja ili pretjerani interes za nešto. Ja ću vam sada navesti neke primjere i vjerujem da će vam se odmah onako uključiti neke ideje, neke lampice u vašem iskustvu ili s vašim djetetom ili učenikom s poteškoćama u razvoju. Znači ti pretjerani, ja ću ih sada nazvati pretjerani interesi, na engleskom ja sam čula nekoliko stručnjaka govori da su to entuzijazam, kao pretjerani entuzijazam za određene, može biti ili stvari, može biti čak i osobe. Znači, može biti da je dijete opsjednuto ili pokazuje veliki interes za određeni lik iz crtanog filma ili za određenog pjevača ili za određeni instrument ili za određenu igračku ili za određeni... Sa tim opsjednutim ponašanjima je malo lakše zato što su oni društveno prihvatljivi, ali vidim da se često puta svakako i odrasli muče s time jer dijete onda samo se želi igrati s time, samo želi pričati o tome i tako dalje. A s druge strane imamo i onu drugu kategoriju koju kada smatramo da je društveno nepoželjno biti, na primjer, previše opsjednut sa određenim stvarima ili uopće ne biti opsjednut s njima. Na primjer, kada dijete, mislim da je ovo nekako i na rubu opsjednut, imala sam dječaka koji je bio opsjednut, prolazio kroz tu fazu opsjednutosti sa, na primjer, policama od automobila, do te mjere da je samo o tome htio pričati i o ničem drugom, do toga da imamo one više malo čudna opsjednuta ponašanja kao što su, neka opsjednut, na primjer, sa kosom ili s noktima ili s stopalima, čak sam imala i to. Tako da zaista sam prošla različite nivoe i različite vrste pretjeranog interesa ili opsjednutosti osoba iz spektra autizma. Sad, što mi, kako mi, vrlo često mi dolaze roditelji, muče se s time i kažu ne možemo više slušati kad priča samo o glavnim gradovima, na primjer. Ne možemo, ne znamo što, samo o tome želi pričati, pristupa svima i samo o tome govori. Ono što želim da znate i moja cijela perspektiva prema pretjeranom ili velikom interesu je ovakva. Znači, svi imamo hobije, kao što sam rekla, svi imamo interese, pokazujemo interese za određene stvari. Kod autista razlika vam je ta da oni puno dublje, taj osjećaj tog zadovoljstva i te želje je puno dublji i ne samo da je puno dublji, puno fiksiraniji i oni ga doživljavaju emocionalno i zato i to je ta najveća razlika uspoređujući s našim hobijima gdje mi držimo određenu kontrolu i imamo određeno vrijeme, znamo prosuditi kada i s kim možemo pričati o tome, kada se bavi time, kada razmišljati o tome i sad da ne idem u dubinu toga. Znači, imamo ih i jedni i drugi, samo kod osoba iz spektra autizma oni su više, oni su dublji, oni su potkrepljeni sa puno više emocija i tako dalje. Sada, što vam još želim reći ovdje? Zašto je to tako? Djeca iz spektra autizma društvene vještine, socijalizaciju doživljavaju teže u smislu da su ona nepredvidiva i nisu fiksirana. Kada oni pokazuju određeni interes za nešto, oni žele pričati o toj stvari. Znači, njima je to sigurna zona, predvidljiva zona.
i oni se tu osjećaju kompetentno, oni se tu osjećaju sigurno. Toliko puta sam se našla u situacijama da je autistima zaista bilo, da, mislim, ja to vidim, ja to znam, njima je teško se socijalizirati i držati anksioznost na tolerantnoj razini, jer ne znamo što će druga osoba reći, ne znamo šta će druga osoba, kako će se ponašati, kako će pristupiti, kako razgovor ide i tako dalje. Autisti na to sve gledaju sa jednom velikom anksioznošću i to je njima, oni iskaču iz zone komfora, nije im komfortna zona. Svakako na interese počinjite gledati kao na prilike da vi produbite razgovor. Znači, dijete ima motivaciju, dijete želi o tome pričati. Uvijek se pitajte, ok, dijete želi nešto prenijeti, dijete je motivirano oko toga, pa hajde da produbimo. Kako ja kao odrasla osoba mogu se tu malo poigrati, iskoristiti motivaciju i da interes fokusiram u pravom smjeru i da onda proširimo djetetov vokabular, djetetovo znanje i djetetov interes na druge vještine, na druge situacije. Problem je taj kada djeca neprestano žele o tome pričati. O tome ću morati snimiti neki drugi video, ali svakako vam preporučam da ih počinjete učiti pravilima. Ako smo vani na ulici, tada nije vrijeme, ali opet kažem, tu treba vidjeti na kojoj razini je dijete i kako ga učiti. Znači, pravila, tad pričamo o tome, tad ne pričamo. Postoji vrijeme kad se bavimo time, kad pričamo, a postoji vrijeme kad ne pričamo o tome i tako dalje. Eto, htjela sam malo produbiti i uvijek se pitate ko je to ono iza ponašanje, zašto dijete pokazuje određeni interes za nešto. Ja sam ovdje stavila još nekoliko nota koje želim da mi ne promaknu. Sjetite se uvijek da dijete zaista se otvara za razgovor, za određenu temu o kojoj se interesira. I da radi to iz razloga zato što me tu se osjeća sigurno, tu se osjeća kompetentno. I umjesto zaustavljanja i uništavanja samopouzdanja, ponudite pozitivnije stavove, kao što su igre, kao što su aktivnosti kroz koje ćete vježbati razgovor, vježbati komunikaciju, vježbati nove teme, nove koncepte, što je izuzetno važno. Iako entuzijazam dolazi s izazovima, entuzijazam često predstavlja potencijal za autiste. Ono što započinje kao veliki, jaki interes, jaka želja, kao jedna opsjednutost, strast, možemo koristiti za povezivanje s ostalima. Ja se nadam da sam vam uspjela barem malo ovo približiti. Ovo je jedna duboka tema. Puno puta ću se vraćati. Imate li bilo kojih komentara, pitanja, DM, ispod u video, pišite mi. Imate li problem izazove sa opsjednutošću vašeg djeteta? Ako se osjećate da ste zapeli, da ne znate kako i što, pišite mi. Uvijek možete bukirati konzultacije sa mnom i ja ću vam s velikom radošću izaći u susret i pomoći oko toga. Hvala vam što ste me gledali u ovom videu. Želim vam sve najbolje i vidimo se uskoro.